povodu svog 100. rođendana u intervjuu Kulture, pjesnik čijih se pjesama svi sjećamo iz školskih dana, Dragutin Tadijanović, potaknut stihovima. Brate, moj brate, lako je tebi, ne radiš ništa, nego samo pišeš pjesme, komentirao je. Joj, daj to znate, pa to je davno napisano. Živa istina. O svim mojim pjesmama mogu reći da su živa istina, pa i to. To mi se događalo kad bi se vratio kući. Ja čovjek, rođen na selu, a živim u gradu. Oni rade, a ja sjedim i čitam, pa oni kažu, ne radi ništa, nego samo čita. Drago mi je da ste se toga sjetili. Otišao sam sada daleko u 20. stoljeće, koje je zapravo moje stoljeće, od 1920. pa evo do danas. Nalazimo se ispred biste velikoga hrvatskog pjesnika Dragutina Tadijanovića u dvorištu osnovne škole koja nosi njegovo ime tu u zagrebačkim Gajnicama. Tadijanović je podosta stihova posvetio svojim pjesmama, pa poslušajmo moju pjesmu. Moje pjesme. Mnogi su prije mene pisali pjesme. Zar je potrebno da i ja pišem? Ne bi li ljepše bilo da gledam kako trešnje cvatu i oblaci putuju, zar nisu tvoja usta slađa od mojih pjesama? Nisu li pogledi tvoji ljepši od mojih pjesama? Napisao je oko 500 pjesama, objavio 40 zbirki. Podosta je anegdota i šala u njemu zapamćeno. Tako je sam sebe zvao Stotiša. Živio je 102 godine. Rođen je 1905. u selu Rastušju kraj Slavonskoga Broda. Još u djetinjstvu želio postati gospodin i zbog toga je odabrao život u gradu. Tadijanović je imao osebujan glas, rado je čitao svoje stihove, imao je fotografsko pamćenje, čemu su svjedočili mnogi njegovi sugovornici koji bi začudio samo njemu važnim i zapamćenim pojedinostima iz nekih prijašnjih razgovora s njim. A sad poslušajmo Dugu noć u zimsku bijelu noć. Dugu noć, u zimsku gluhu noć, moja mati bijelo platno tka. Njen pohnuti lik i prosjede njene kose odavna je već zališe suzama. Trak lampe s prozora pružen je čitavim dvorištem po snijegu što vani pada. U tišini bez kraja, anđeli s neba nježnim rukama spuštaju smrzle zvjezdice na zemlju, pazeć da ne bi zlato moje probudilo. Dugo u noć, u zimsku bijelu noć, moja mati bijelo platno tka. O mati žalosna, kaži što sja u tvojim očima. Dugo u noć, u zimsku bijelu noć. Kratak podsjetnik na njegov rad i stvaralaštvo. Već je 1920. godine počeo pisati pjesme kao gimnazijalac u Brodskome samostanu. Svoje daljnje školovanje nastavlja u Zagrebu na Gospodarsko-šumarskome fakultetu, ali vrlo brzo prelazi na Filozofski fakultet, smjer povijest južnoslavenske književnosti i filozofije. Diplomirao je 1937. godine. Bio je niz godina urednik književnih izdanja u nakladnome zavedu Hrvatske i Zori. Godine 1953. utemeljio je Institut za hrvatski jezik pri HAZU, čiji je upravitelj bio do 1973. godine. Tadija je bio redoviti član HAZU te predsjednik Društva hrvatskih književnika. Priredio je više antologija, među kojima su Hrvatska moderna lirika, Novija hrvatska poezija, Antologija hrvatskih pjesama u prozi i druge. Njegove su pjesme autobiografske, no stvarne i životne, iz njih iščitavamo osjećaj osamljenosti, otuđenosti, čežnje za mjestom pripadanja. Pisane su jednostavnim, jasnim jezikom, a ključni je lajt motiv tema povratka. Stil mu je lapidaran, formiran pod utjecajem Biblije, Šimića, Leopardija i Hoderlajna. Kritika je isticala Tadijanovićevo oslanjanje na stihove Narodnog metra, Osmerce i Deseterce, koji se nalaze u osnovici njegovih slobodnih stihova.